Dobrodošli na događaj Geberit Innovation Days 2021. Ovo je prava svjetska premijera. U sljedeća tri dana po prvi puta ćemo održati događaj Geberit Innovation Days u formatu globalnog, jedinstvenog, sveobuhvatnog i interaktivnog događaja. Danas vas pozivam da sa mnom istražite našu novu kuću, House of Geberit. Kuću izgrađenu s pomoću strukture u potpunosti izrađene od naših vlastitih elemenata sustava. Zidovi kuće izgrađeni su s pomoću našeg vlastitog instalacijskog sustava Geberit, koji se obično upotrebljava za izgradnju predzidova u kupaonicama. Na ovaj jedinstven način House of Geberit pokazuje sve Geberitove kompetencije iza i ispred zida, te uključuje naše ključne inovacije za 2021. U kući House of Geberit želimo vas nadahnuti. Želimo vam pokazati što možete postići u suradnji s Geberitom. I želimo vas povesti na put kroz našu kuću. Istražit ćemo brojne inovativne proizvode i pametna rješenja koje čine vaš život i živote vaših klijenata boljima i udobnijima. Imamo relativno znanje i dugogodišnje iskustvo za pružanje podrške veletrgovcima, trgovcima na malo, projektantima, vodoinstalaterima, arhitektima, dizajnerima interijera i krajnjim korisnicima s pomoću pravih rješenja za njihove potrebe s dodanom vrijednošću. Dopustite mi da vam ukratko pokažem što to znači i kako primjenjujemo svoje kompetencije iza i ispred zida. S jedne strane, Geberit nudi Know-how Installed. U pogledu tehničkih sustava iza zida imamo veliku razinu stručnosti za sustave opskrbe vodom i higijenu pitke vode, sustave odvoda otpadne vode koji ispunjavaju najviše akustičke standarde i sustave predzidova koji zauzimaju malo prostora. Nudimo pouzdane inovativne proizvode i rješenja. Odlikuje ih lako projektiranje te laka i brza ugradnja. Jamče lako održavanje tijekom dugog i održivog vijeka trajanja. Vjerujemo u odnos s našim stručnim partnerima koji se temelji na povjerenju duž cijelog lanca vrijednosti koji podržavamo svojom kompetencijom i stručnošću. S druge strane, Geberit obećava Design meets Function. Što se tiče dizajna kupaonice ispred zida, nudimo širok asortiman inovativnih i korisnih proizvoda i rješenja. Oni ispunjavaju relevantne ključne potrebe krajnjih korisnika u području kupaonice. Nudimo proizvode bez vremenskog dizajna za svaki individualni ukus i stambenu situaciju. Lako se čiste, oslobađaju više prostora, poboljšavaju udobnost svakodnevice u kupaonici, intuitivno se upotrebljavaju, dugotrajni su i izdržljivi. Sinergija tehničkih kompetencija iza zida i dizajnerskih kompetencija ispred zida čine Geberit i naše proizvode jedinstvenima. House of Geberit spaja ta dva svijeta u jedan i nudi sustav u kojem estetika kupaonskih proizvoda nadopunjuje kompetentnu tehnologiju ugradnje. Inovativnost je u središtu našeg djelovanja i temeljna Geberitova kompetencija. Naših više od 400 zaposlenika u području razvoja proizvoda predani su i posvećeni poboljšanju života naših stručnih partnera i, naravno, kvalitete života krajnjih korisnika. Zbog toga neprestano ulažemo u inovacije. Svake godine potrošimo približno 80 milijuna švicarskih franaka na istraživanje i razvoj. Ulažemo u 10 područja kompetencija: hidraulika, higijena, statika, zvučna izolacija, zaštita od požara, procesno i virtualno inženjerstvo, znanost o materijalima, elektronika i tehnologija izrade površina. Naš tim u tim područjima ostvaruje neprestane inovacije proizvoda. Registriramo oko 30 do 40 novih patenata svake godine, a Geberit ukupno posjeduje više od 400 aktivnih patenata. U sljedećih nekoliko minuta daćemo vam kratak pregled istaknutih i novih proizvoda koje Geberit uvodi 2021. Dodane i detaljnije informacije možete saznati tijekom događaja Geberit Innovation Days. Nadam se da ćete uživati u odabranim sesijama i želim vam zanimljive i informativne dane događaja Geberit Innovation Days.
integrirano higijensko ispiranje. Pametno rješenje koje jamči higijenu pitke vode. Potpuno integrirano u vodokotlić Geberit Sigma. Nevidljivo i lako dostupno. Uz postavljanje i programiranje putem aplikacije Geberit Control. Geberitova rješenja za odvodnju. Jamču učinkovito provođenje otpadne vode. Zahvaljujući visoko učinkovitim sustavima koji se uklapaju u male prostore, naši su sustavi također akustički optimizirani radi osiguravanja kvalitetnog noćnog počinka. Geberit One, naša vodeća serija, savršeno kombinira principe design meets function ispred zida i know-how installed iza zida. Stvara čišću kupovnicu s više prostora. Geberit Cell Nova ima vrlo dobar omjer cijene i učinka. I beskompromisno je visoke kvalitete. Proširenje asortimana s podnim i konzolnim WC-ima Rim Free. Te dva nova bidea. Tipke za aktiviranje vodokotlića Geberit. Savršena dopuna za svaki stil dizajna interijera. S velikim izborom površina i novim bojama metala i stakla. Geberit Monolith i Monolith Plus. Sada dostupni u dvije nove boje za staklenu masku. I dvije nove prednje oplate s izgledom betona i škriljevca. Geberitova rješenja za WC, mjesto za umivanje i tuš. Nude širok raspon mogućnosti za individualne potrebe u kupovnici. Nova površina za tuširanje Geberitolona. Osvaja svojim privlačnim dizajnom mat bijele površine. Lako se čisti, ima površinu vrlo ugodnu na dodir i postiže drugu najbolju klasu protukliznosti B. Širok asortiman visokokvalitetnih dizajnerskih WC-a s tušem uz modele Geberit Aqua Clean, Mera, Sela i Tuma. Geberitovi WC-i s tušem pružaju dnevnu dozu svježine i više udobnosti u vašoj kupovnici. Širok asortiman beskontaktnih proizvoda. Jednostavne konfiguracije i održavanje s pomoću nove aplikacije Geberit Control. Dostupni su uređaji za aktiviranje WC-a, pisoari i armature. Novo asortimanu, pisoar Geberit Narva. Rim Free, lako se čisti i štedi vodu. Lako i brzo održavanje, zahvaljujući novom i lako dostupnom raspršivaču i filteru. Dostupan i u verziji s rubom. Dodaci Geberit BIM, plugins za digitalno projektiranje u programu Autodesk Revit. Sada još jednostavniji za uporabu zahvaljujući spajanju svih dodataka u jedinstvenu aplikaciju sa znatno većim brojem funkcija. CAD i BIM podaci za keramičke proizvode i namještaj sada su također dostupni za Autodesk Revit. Posebno zanimljivo za projektante sanitarnih instalacija, arhitekte i dizajnere interijera. Naši se partneri većinom žele usredotočiti na ono u čemu su veoma dobri. Naši digitalni alati pomažu vam upravo u tome. Tijekom protekle 3 godine razvili smo više od 30 alata za vodoinstalatere, projektante, izložbene prostore i krajnje korisnike. I nastavljamo razvijati još mnoge koji olakšavaju odabir, projektiranje, ugradnju i uporabu naših proizvoda. Geberit predstavlja ove i još brojne istaknute proizvode. Dobrodošli u House of Geberit, uživajte u događaju Innovation Days.